Znači, ne ukida se pritvor, produžava se pritvor, sve u svemu jedan pravosudni perpetuum mobile. Već godinu dana dolazimo na ova optužna vijeća i godinu dana ne možemo uvjeriti nikoga da moj branjenik sa nekakvom grupom terorista nema nikakve veze. Nema činjenice, nema dokaza, nema ništa, niti nije prezentiran niti najmanji incident. Mi smo danas predali u spis izvode iz njegovih govora u Zadru i Zagrebu. To je čest. Je točno citirano sat, vrijeme i mjesto gdje on kaže molim vas za mir, molim vas bez incidenata, bez tučnjave, budite ponosni Hrvati, nemojte stvarati, nemojte paliti. Znači to je sve u sudskom spisu, danas smo to predali u sudski spis. Naši neprijatelji su u Banskim dvorima. I to je light motiv priče da on terorist. To je metafora. Treba kupiti latinski riječnik, vidjeti što je metafora. I ništa više. I uporno ga drže u pritvoru, uporno njega rade narodnog neprijatelja. I uporno tvrde da ovaj branjenik koji je, odnosno ovaj maloljetnik koji je nađen sa svim tim molotovim koktelima i tako dalje, da je to njegov nekakav učenik ili sljedbenik i tako dalje. Možda je. Možda i nije, treba dokazati. Tere dokaza je na tome, na tužilaštvu, ne na obrani. Iako je danas ovdje privedena jedna osoba, navodno je kod sebe imala nož. Da, pa gledajte, i ja u autu imam nož, onaj švicarski na sklapanje. Ali ne dolazite na sud, da? Na sud ne dolazim. Ali kakve to ima veze sa članom 99 koji govori o terorizmu? Bilo koji događaj u prošlosti, vi ako znate ili pratite, gdje je došlo do bilo kojeg incidenta gdje on držao govor. A ova priča sa trga žrtava, to je protest koji su organizirali ljevičari, on je desničar. I sad opet i to se njima stavlja na teret. Kako mislite da su ljevičari? Ljevičari su organizirali taj protest. Možemo i ekipa su organizirali protest na trgu žrtava.